Jedna od najvećih grešaka zbog koje nikada nećete izliječiti bolesna leđa je prilikom prve i malo ozbiljnijih bolova vi počinjete koristiti kemijske lijekove za smanjivanje bolova. Možemo reći to su lijekovi poput ibrufena, diklofenaka, ketoprofena i naproksena. Oni se uzimaju jer brzo smanjuju bol i stvaraju osjećaj kontrole nad situacijom. I u mnogim slučajevima bol se dodatno povuče, barem privremeno, i osoba nastavlja sa svakodnevnim životom kao da je problem riješen. Međutim, ono što vi ne znate, niti jedan kemijski lijek, tako i ovi lijekovi protiv bolova, vama ne rješavaju uzrok bolesti, nego vam samo smanjuju onaj glavni signal da vašim leđima nešto nije u redu, a to će biti smanjivanje bolova, a to vama na duge staze će jako škoditi. Možemo reći, ti lijekovi ne mijenjaju ono što se u leđima stvarno događa. Oni ne otpuštaju kronično napete mišiće, ne popravljaju narušenu cirkulaciju i ne mijenjaju obrazac opterećenja leđa. Ti lijekovi sigurno ne štite vašu hrskavicu, ti lijekovi sigurno ne sprečavaju artrotske promjene i ti lijekovi sigurno ne liječe vaše upale živaca koji su glavni problem vaših bolesnih leđa. Jeste shvatili? Dakle, kemijski sintetski lijekovi protiv bolova su jedna od najgorih razloga zašto nikada nećete biti zdravi ako ih redovito koristite. Druga situacija će biti da koristite snažne analgetike. Kada bol više ne reagira na blaže lijekove, često se uvode jači analgetici, poput tramadola, kodeina, oksidona ili u težim slučajevima morfija. Ovi lijekovi ne djeluju na leđa, nego izravno na središnji živčani sustav. Bol se osjeti manje, ali zajedno s njom slabi i povezano sa vlastitim tijelom. Pokret tada gubi preciznost, osoba se kreće bez jasnog osjećaja granice, bez prirodnog upozorenja kada je opterećenje preveliko. I leđa podnose sve veći stres nego prije, ali bez signala da bi ih zaustavilo. I to dugoročno dovodi do velikih pogoršanja, kao i situacija sa kemijskim lijekovima blažeg tipa, i ovo su kemijski lijekovi koji su puno teži. Vi imate dojam da su vaša leđa bolja radi toga što su vama bolovi bolji. Onda vi više radite, više se gibate, više vježbate i čim oni prestanu djelovati, vaše situacija se rapidno pogoršava, ali vi toga niste bili svjesni jer ste bili pod utjecajem kemijskih sintetskih lijekova. Sa vremenom ovi lijekovi uništavaju mišiće, ligamente i samu kralježnicu. Koordinacija postaje lošija, a kontrola pokreta nesigurna. I bol se često vraća postupno i najprije kao nelagoda, a zatim kao duboka, tvrdokorna bol koji je vama itekako problem. I ono što se još događa, vi često koristite i treću skupinu lijekova, to kad vas ukoče leđa, imate bolesna leđa, opet posežete za onim što nikada ne bi trebali, brza, jednostavna, jeftina rješenja koje vama privremeno smanjuju bol, na duge staze rapidno oštećuju vaša leđa. I to će biti mišićni relaksanti. Kod izražene ukočenosti i grčeva često se uvode mišićni relaksanti poput tiazinidina, baklofena, diazepama i metokarobamala. Oni opuštaju mišiće i mogu doprinijeti kratkotrajnom olakšanju, osobito kod napetih i bolnih leđa. Ali opušten mišić nije isto kao i funkcionalan mišić i kada se mišići dugoročno oslanjaju na kemijsko opuštanje, gube sposobnost aktivne stabilizacije kralježnice. I tijelo tada ostaje bez prirodne potpore, a teret se prenosi na ligamente, zglobove i diskove. I leđa se mogu osjećati mekše, manje bolno, ali istovremeno postaju sve ranija i ranjivija. Ajde, molim vas, dole ispod videozapisa pišite koji su vaši omiljeni kemijski lijekovi koje redovito koristite kada imate bolesna leđa. Ako ćete biti dobri, ako znate uopće što pijete, ajde, molim vas, dolje ispod videozapisa komentirajte. Onda idemo na sljedeću kategoriju velikih opasnosti, a to ću kada sve prođete ove kemijske sintetske lijekove i vi vidite da nakon nekoliko godina vama je situacija puno gora, vi posežete za kortikosteroidnim injekcijama. Kod jače upale, išijasa ili degenerativnih promjena često se koriste kortikosteroidi, poput metilprednizona, betametazona i triamicinolona. Oni snažno smanjuju upalu i mogu vrlo brzo ukloniti bol, ponekad gotovo u potpunosti. Međutim, njihov učinak ne završava na mjestu primjene. Kortikosteroidi dugoročno utječu na kvalitetu vezivnog tkiva, mišića i tetiva. I tkivo postaje slabije i osjetljivije
na opterećenje, iako vaša opet bol privremeno nestane, vi mislite kad dobijete kortikosteroidnu injekciju, vama je bolje da ste vi sve vaše probleme riješili. U dubini vaših problema će biti artrotske promjene, degeneracija tkiva, bolesni živci, a niti jedan od ovih kemijskih lijekova ne liječi uzrok bolesti. Samo što da naravno toga niste svjesni, jer sam rekao to je sve brzo, to je jednostavno jeftino i za kratkoročno olakšanje vi dugoročno značajno riskirate teške kronične bolesti. Ja ću vam reći ukratko koje su moguće nuspojave redovito korištenja ovih kemijskih sintetskih lijekova. Prije svega će biti oštećenje sluznice želuca, često kod ibuprofena, diklofenaka, povećani rizik od gastritisa i čira. Možete imati krvarenje iz probavnog sustava, to je dokazano kod dugotrajne primjene ovih lijekova, osobito nakon 50. godine života. Možete dobiti povišeni visoki krvni tlak koji kortikosteroidi itekako mogu napraviti. Često imate zadržavanje tekućine u tijelu. Jer često kod kortikosteroida i protuupalnih lijekova možete pogoršati otoke u vašem tijelu i osjećaj težine. Kod dugoročnog korištenja kemijskih sintetskih lijekova vaša bubrežna funkcija ide sve gore i gore. Vaša jetra ide sve gore i gore. Ajde dole ispod video zapisa komentirajte koliko puta uz bolesna leđa i redovito korištenje kemijskih sintetskih lijekova vi ste osjetili puno drugih problema. Imate žgaravicu, imate gastritis, pa onda pijete lijekove za žgaravicu, gastritis, otekline u vašem tijelu što vi nikada niste povezali sa kemijskim sintetskih lijekovima. Ali tu nije kraj. Možemo reći da osim oštećenja bubrega i jetre smanjujete, zapravo povećavate rizik od osteoporoze te slabosti mišića, te smanjenje stabilnosti i koordinacije koja je često kod opioida i povećan rizik od padova. Ljudi često razvijaju pospanost i mentalnu usporenost, te ovisnost i toleranciju, koja je dokazana kod opioidnih analgetika i potreba za dozama je sve veća i veća. Imaćete smanjenu percepciju boli i granice opterećenja, koje dugoročno povećava rizik od daljnjih oštećenja leđa. Često ljudi dobivaju poremećaje ravnoteže, pad imuniteta, hormonalne poremećaje, razvijanje rizika od šećera u krvi, poremećaje spavanja, zatvor, konstipacija, depresija, stres, anksiozus i te nuspojave mogu ići do beskonačnosti. I na ovaj način se liječi 99% osoba. I vi nećete imati nikakvih problema ako vi tu i tamo popijete nekakav lijek za bolove, tu problema nema. Problem je kada vi tokom jedne godine, tjednima, da ne kažem i mjesecima, uzimate ovo, budite 100% sigurni da će vaša leđa biti sve gore i gore. I za kraj ću vam emisije dati jedan jednostavan protokol koji ja radim u mojoj ordinaciji i koji može pomoći svima vama na super jednostavan način. Prva stvar je da počnete shvaćati da imate nešto što se naziva isprekidani post, koji je najzdraviji režim prehrane na svijetu. I moji pacijenti kada dođu u ordinaciju imaju blaže oblike ove bolesti. Prvo im preporučim moju knjigu koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, i u ovoj knjizi oni nauče kako prakticirati najzdraviji režim prehrane na svijetu. I kao prehrana isprekidani post je savršen za vaša bolesna leđa. Druga stvar što vašemu tijelu trebate ubacivati, biti će svi minerali, svi vitamini u optimalnim dnevnim dozama. I da bi osigurali maksimalnu dnevnu dozu svih bitnih minerala i vitamina, moji pacijenti u mojoj ordinaciji dobiju jedan prirodni lijek koji se naziva optimalni set. Ovaj dio se naziva Power Cocktail. U vrećicama ovakvima piju svaki dan sve minerale i sve vitamine. Sa njima pokrivamo oštećenja samih živaca i prirodno smanjivanje opterećenja leđa. I zadnja stvar što dobiju bit će nešto što se naziva Joint Health uz ovaj dodatak prehrani. Ovo je specijalno bitno za artrotske promjene, samu osteoporozu i slično. Ovo je fenomenalan prirodni lijek. I dakle, moji pacijenti u mojoj ordinaciji dobiju 2 prirodna lijeka, dobiju knjigu i oni kada to prakticiraju 3 mjeseca imaju nevjerojatnu šansu rapidno smanjiti probleme ovoga tipa. Međutim, ovi prirodni lijekovi i sam režim prehrane pomaže kod blažih oblika bolesti. Kod onih težih oboljenja pacijenti dolaze u moju ordinaciju da se ja potrudim izliječiti najgore bolesti leđa onako kako ja znam. Sve informacije naravno u mojoj ordinaciji, ovim prirodnim lijekovima i knjigama imate dolje ispod video zapisa.